Ej, bok svima, ja sam Anđa. Želim vam predivan dan. Počela sam današnji dan s ovim. Kaže Bašar, svaki čovjek bi trebao govoriti svako jutro o tri stvari. Ja sam tko jesam i to je sasvim dovoljno. Ja sam tko jesam i to je dovoljno. Ja sam tko jesam. I to je dovoljno. Inače, držim treninge jedan na jedan, imam fenomenalne programe od 3 mjeseca i imam školu za veliki život, mjesečnu pretplatu od samo 55 eura, gdje ćete dobiti 4 predavanja i biti članom moje divne grupe za osobni razvoj, gdje ćemo rasti zajedno svaki dan. Ok, jučer smo Alana i ja snimile novi podcast na temu revizije. Revizija, što je to revizija? Ja sam mislila po Nevil Goddardu da je to nešto s čime mogu promijeniti svoju prošlost. Prošlost tak i tak više ne postoji. Postoji samo vječno sada i u tom moje vječno sada ja dovlačim prošlogodišnja ili višegodišnja razočarenja i iskustva koje mi bacaju sjenu na današnja ponašanja, izbore i očekivanja. I odlučila sam to promijeniti. Odlučila sam se odreći svoje prošlosti onakve kako sam do sad znala. I odlučila sam je pogotovo inspirirana zadnjim predavanjem u školici knjiga života i kako je igrati. Odlučila sam cijelu svoju priču životnu umjesto joj jadna kak je nadrapala promijeniti u wow, kako sretne okolnosti su Anđu dovele do ovoga što je danas ovo što je. I to sam odlučila pretvoriti u jedan običan blagoslov. Jer, zamislite da mi se nije dogodilo to sve što mi se dogodilo. Ja ne bi bila ni trećina osobe koja sam danas. Ne bi znala koliko sam jaka, ne bi znala šta sve mogu. Ne bi znala, ne bi bila svoja najbolja frendica i ne bi postala sama sebi oslonac kakvog sam uvijek tražila i trebala, a nikad nisam našla. Sada to imam u svom ogledalu i niko mi ne može ništa. Kužite, biti pozitivan, šta to znači? Biti pozitivan ne znači da se zaluđuješ i govoriš, a sve će biti savršeno. Ne, ljudi, ja znam da se život događa i da nekad drek pogodi ventilator, ali bez obzira na sve što se može dogoditi, ja sam 100% sigurna da ću ja biti dobro. Zašto? Zato što znam tko sam. Znam tko sam. Proživjela sam već puno oluja. Proživjela sam već puno stvari koje nisam željela i uvijek sam izašla kao pobjednica. Idemo dalje. Znate šta se radom na sebi isto tako jako builda, a to je resilience ili otpornost. Kaže Marisa Peer, kaže, isto kao i bodybuilder koji mora slomiti, rasturiti svoje mišiće na treningu, oni popucaju, ali da bi zarasli veći i jači. Tako je i moje srce bilo puno puta slomljeno, zato da bi naraslo i postalo još veće, još veći kapacitet voljenja i primanja ljubavi imati. Vam se ne čini da je ovaj život kao nekakav bootcamp za naše duše, gdje smo došli otkriti od čega smo, otkriti koliko smo jaki i ići na novi nivo. Prije mi se moj život činio ovakav, pa mi se činio ovakav, pa ovakav, pa ovakav, pa ovakav.
I sada baš osjećam kao da više opet mi je tjesna koža, znam da mi se sprema jedna velika ekspanzija opet. Neki moji klijenti kažu, evo, kad će više biti kraj, kad će više biti kraj, kad će se moći malo smiriti? Nikad. Uvijek. Život je konstantna ekspanzija i uvijek ćete htjeti malo više, malo bolje, uvijek ćete malo više narast. Isto kao ova predivna breza ispred mene. Mogla sam joj ja prije 2 godine reći, a daj, please, nemoj rasti, zaklanjaš mi sunce ispred prozora. Ona me nije slušala. Ona postaje sve veća i raskošnija. I tako i mi. Jednostavno, ja ću se morati adaptirati na tu brezu i naći neko zadovoljstvo u našem suživotu, uživati u njenoj sjeni. Neki vas ljudi neće moći prihvatiti kad ste ekspandirali. Neki dan jednoj moje drugoj klijentici njen vlastiti otac rekao, što se tebi dogodilo? Činiš mi se jako drugčija. Pa kad si se skroz promijenila, jesi se smršavila, jesi se ušišala, imaš možda drugu boju kose, činiš mi se nekako ljuta. Ona nije ni ljuta, niti se farbala. Ona je jednostavno znat ko je ona. Promijenila je svoju osobnost. I tek kad promijenimo svoju osobnost, možemo se prilagoditi novim uvjetima koji su tu za nas, za rast naše duše. Ja sam to tko jesam i ja znam tko sam. I to je dovoljno. Ha, kako dobar kraj. I da se vratim na reviziju. Odlučila sam blagosloviti cijeli svoj život jednim velikim uspjehom i blagosloviti sve što mi se do sada desilo i zahvaliti se tome što sam postala ova žena koja danas jesam, koja bezbrižno sjedi tu u travi, uživa i uzemljuje se. Voli svoje obitelji iz daljine, ali zna da ona ne mora više podnositi nikakve žrtve da bi se svidjela nikome, čak ni svoje obitelji. Znam da je sve u savršenom redu i da je sve baš tako kako treba biti, najbolje za mene. Tko zna šta će mi se danas još divnoga dogoditi? Revizija, dakle, ljudi moji, znači kada krivotvorimo činjenice u vlastitom umu, da bi one bile lagane i podnošljive za naš život. Zašto bi ja još sekundu više patila i osjećala se pobjeđenom i prevarenom, što mi se nakon svega onog što mi se dogodilo desilo baš to da više ne vjerujem u ljude ili da ne vjerujem muškarcima ili da ne vjerujem u te lagane, ne znam. Odbijam ljude koji mi pokušaju prići zato što sam zaflekana nekakvim iskustvima iz svoje prošlosti. E pa to neću više. Ja to revidiram i mijenjam i blagoslivljam to jednim velikim uspjehom koji mi je pokazao tko sam ja danas, koji me naučio toliko toga. Zahvaljujući tome sam postala ovo. Zahvaljujući tome imam školicu, zahvaljujući tome sam se toliko educirala, zahvaljujući tome sam završila toliko stvari, zahvaljujući tome sam postala sretna, zahvaljujući tome sam spoznala svoju snagu. Zapravo, moj cijeli život je jedan predivan blagoslov. Evo, to sam htjela reći danas. Ja sam tko jesam. I to je dovoljno. Vidimo se. Ok.